Dakle, eto, radili smo na, ja inače imam običaj dosta u životu pisati, onda pišem tako da onako kako bih htio da bude napisano kad ja nešto čitam. U ovom slučaju sad smo mi praktičari koji već godinama radimo u školi i kako godinama radimo u školi, onda smo pokušali napraviti udžbenik koji bi na neki način nama odgovarao u samom razredu. Dakle, radilo se o tome da se izbjegne gomilanje faktografije, radilo se o tome da smo probali pronaći što je moguće više izvora koji bi pomogli samim učenicima da rade na materijalima. I ako se nešto objašnjavali su se procesi. Pa, mislim, mogu ovako reći da sam u stvari sretna da je udžbenik prepoznat kao inovativan i moderan, jer nama je u stvari želja bila prenijeti gradivo na jedan jasan, zanimljiv način i potaknuti učenike na samostalno istraživanje koristeći sve prisutne digitalne tehnologije. Izazov je svakako bilo izabrati prave sadržaje od povijesnih izvora, pisanih, slikovnih, koji će potaknuti interes kod učenika i koji će oni moći povezati sa svakodnevicom. Znači da to nije samo ona faktografija koju ne mogu povezati i ne mogu u stvari uočiti povezano sa sadašnjim životom. To smo postigli upravo kroz te sadržaje koji razvijaju sve one vještine koji će jednog dana i učenicima koristiti u životu. Znači, cilj nam je bilo i osposobiti jednog učenika koji će u ovim izazovnim vremenima biti odgovoran za sebe i za zajednicu. Kao što su kolega Igor i kolegica Gordana već rekli, imali smo popriličan izazov izraditi nove materijale koji će barem malo promijeniti način poučavanja u razredu kako bi se ispoštovali suvremeni zahtjevi kurikuluma. Uz mnogobrojne izvore koje se nalaze u udžbeniku, mi smo nastojali i u drugim obrazovnim materijalima, u digitalnim sadržajima i u radnoj bilježnici napraviti još malo dodatnih izazova. Uz klasično ponavljanje i provjeravanje, mi smo dali još materijala za vježbanje, za glancanje povjesničarskih vještina i kroz grafikone i tablice i dodatne slikovne i tekstualne izvore, a u digitalnim sadržajima smo uključili materijale koji imaju određenu interaktivnost, naravno koliko je to moguće posložiti u jednom zatvorenom informacijskom krugu sa povratnom petljom.